Poštovani gledalci, želimo vam dobrodošlicu u subotnje izdanje emisije Hronika Sana. Iz sadržaja emisije izdvajamo. Općinsko vijeće Sanski most tokom jučerašnjeg zasjedanja usvojilo je sve tačke dnevnog reda, među kojima i inicijativu o formiranju učeničkih zadruga u srednjim školama na području općine. Općinsko vijeće je podržalo inicijativu za formiranje učeničkih zadruga u srednjim školama na području općine Sanski most, koja će biti upućena prema Ministarstvu obrazovanja USK, te se očekuje da ovaj projekat uskoro zaživi. Inicijativa za formiranje učeničkih zadruga proistekla je iz potrebe da se uspostavi bolja saradnja između srednjih stručnih škola i privrednih subjekata na području naše općine. Na taj način učenicima će biti omogućeno da za vrijeme školovanja obavljaju praksu i stiču određena znanja i vještine radom u nekoj od kompanija iz Sanskog mosta, koje se bave proizvodnom djelatnošću, a veliki broj njih je već iskazao interes za ovakvim vidom saradnje. Upravo je nepostojanje učeničkih zadruga bila glavna prepreka kako bi sanski srednjoškolci za vrijeme školovanja mogli dobiti mogućnost dodatnog stručnog usavršavanja u privrednom sektoru, tako da je pomenuta inicijativa od velikog značaja i na obostranu korist srednjih škola i privrednika. Općinsko vijeće usvojilo je odluku o davanju saglasnosti za pokretanje postupka dodjele koncesije javnim pozivom tenderom za eksploataciju boksita na ležištu Vojničko polje bojište u općini Sanski most. Ovom odlukom daje se saglasnost Ministarstvu privrede USK da provede postupak dodjele koncesije na ovom području, gdje su već provedene određene istražne radnje kojima je utvrđeno da postoje značajne rezerve boksita na ovom ležištu. Na jučerašnjoj sjednici prihvaćena je odluka o usvajanju i provođenju izmjena i dopuna regulacionog plana Lijeva obala 1, te prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o plaćama i naknadama zaposlenika u općinskim organima općine Sanski most. Vijeće je usvojilo prijedlog odluke o zamjeni nekretnina, prijedlog odluke o izmjeni odluke o izboru i načinu imenovanja članova Skupštine RTV Sana, prijedlog odluke o izmjenama i dopunama odluke o administrativnim taksama i tarifi administrativnih taksa, te prijedlog rješenja o obrazovanju i imenovanju članova Komisije za sigurnost saobraćaja. Do kraja sjednice usvojen je izvještaj o radu Centra za socijalni rad za 2018. godinu, program rada sa financijskim planom za 2019. godinu Narodne biblioteke, a primljena je k znanju i informacija o stanju sigurnosti na području općine Sanski most za 2018. godinu. Vjernici pravoslavne vjeroispovijesti koji vrijeme računaju po julijanskom kalendaru sutra dočekuju Vaskrs, najveći hrišćanski praznik. Ovaj veliki praznik će u Sanskom mostu biti obilježen kao i ranijih godina vaskršnjim slavljima, bogosluženjima i narodnim običajima. Proslava Vaskrsa počinje ponoćnim bogosluženjima u svim hrišćanskim crkvama, a potom svečanim jutarnjim liturgijama na kojima se uz molitvu i čitanje evanđelja objavljuje najveća radost hrišćanskog svijeta. Prva molitva služi se pred zatvorenim vratima hramova, koja se otvaraju tačno u ponoć kada se prvi put poslije Dana žalosti, Velikog petka i Velike subote u znak radosti Vaskrsenja oglašavaju prva zvona. Vaskršnje slavlje je za vjernike kraj Velikog posta, a prvi mrsni zalogaj su Vaskršnja jaja, koja se prema drevnom običaju farbaju u crveno kao simbol prolivene krvi Hristove. Kao i ranijih godina u Sanskom mostu, Vaskrs će se svečano proslaviti u našem hramu svetih apostola Petra i Pavla, a poruka, vaskršnja poruka jeste poruka mira, ljubavi, tolerancije i da zajedno ovaj najradosniji hrišćanski praznik proslavimo u Sanskom mostu sa našim građanima ovdje, bez obzira na vjeru i na naciju. Svi su dobro došli u našu portu hrama i da svečano proslavimo ovaj naš radosni hrišćanski praznik uz najradosniji pozdrav Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse.
Farbanje vaskršnjih jaja, jedan od najljepših i najradosnijih običaja koji se nije iskorijenio čak ni u gradovima. Prvobojno jaje ostavlja se na stranu do idućeg Vaskrsa i zove čuvarkuća. Vaskrs hrišćani slave tri dana, pa su u kalendaru Srpske pravoslavne crkve crvenim slovom obilježeni vaskršnji ponedjeljak i vaskršnji utorak. U Srpskoj pravoslavnoj crkvi pravoslavni vjernici razmjenjuju pozdrave Hristos Vaskrse i Vaistinu Vaskrse. U ime kolektiva naše medijske kuće svim vjernicima pravoslavne vjeroispovijesti čestitamo sutrašnji praznik. Udruženje žena Vrhpolje organiziralo je sastanak sa Vrhpoljčanima koji žive i rade u dijaspori. Sem ugodnog druženja razgovaralo se o konkretnim projektima koji se planiraju realizirati na području ovoga mjesta u ovoj kalendarskoj godini. Veliki je broj mještana Vrhpolja koji žive i rade u inostranstvu, a čija pomoć rodnom zavičaju nikada nije izostala. Ta saradnja se ogleda u učešću te realizaciji brojnih projekata kao što su ulaganja u infrastrukturu i ostalo. Konkretno, na jučerašnjem sastanku razgovaralo se o realizaciji nekoliko projekata kojima bi se u značajnoj mjeri unaprijedio život mještana u ovom selu. Trenutno radim u Švicarskoj u Bazelu. Svake godine dolazim 2-3 puta u svoj rodni kraj, dolazim da se družim sa svojim mještanima. Večerašnje druženje je pokazalo da mi možemo, da mi trebamo, jer to nam fali danas u životu. Ako Bog da, i u budućem nastavimo sa ovakvim druženjima. Predstoji nam dani Vrhpolja, to je treći vikend u julu. Molim sve one koji mogu da se organizuju sa svojim godišnjim odmorom, sa svojim familijama, da nam dođu u posjetu, da se vidimo, da se družimo. Hvala svima. Želim da pohvalim udruženje žena Vrhpolja koje su organizirale ovakav lijep doček. Mislim da ćemo u buduće i proširiti, a glavni povod večeras ovoga ima nas već nekoliko sponzora koji smo platili po 1000 maraka za izgradnju doma i krenuli s tom akcijom prikupljanja sredstava kako bi se naš dom završio u mjestnoj zajednici Vrhpolje. Također, razgovaralo se i o manifestaciji Dani Vrhpolja koja je započeta prošle godine. Istaknuto je kako će se ova manifestacija u narednoj godini mnogo bolje organizirati uz brojne sadržaje i druženje Vrhpoljčana i svih dijelova svijeta. Udruženje žena Vrhpolje u narednom periodu planira realizaciju niza značajnih projekata, a pomoć dijaspore bit će i itekako dobrodošla. Večera se u prostoru gradskog kina održava tradicionalni predramazanski koncert. Početak koncerta je u 19 sati, a na njemu će nastupiti hor Harmonija i dječji hor Melodi iz Sanskog mosta, te hor kulturno-umjetničkog društva Osman Džafić iz Prijedora. Tako će ove godine u našem gradu na svojstven način biti obilježen dolazak mjeseca Ramazana i početak posta. Organizatori su uputili poziv građanima da svojim prisustvom uveličuju ovaj događaj koji je unazad nekoliko godina postao lijepa tradicija. Nakon nekoliko bosansko-hercegovačkih gradova, premijera dokumentarnog filma Nana Fata Bosanska heroina bit će organizovana i u Sanskom mostu. Film će biti prikazan sutra u nedjelju 28. aprila s početkom u 18 sati u gradskom kinu. Ovaj film govori o sizifovskoj borbi i pravnom nonsensu utjelovljenom u slučaju starice Fate Orlović iz Konjević polja i radi se o hvale vrijednom dijelu producentske kuće Exit Media Sanskog mosta na čijem čelu je Enes Hotić. Organizator premijere u Sanskom mostu je Udruženje žene sa Sane. Sanski nogometaši i nogometašice sutra imaju nove prvenstvene okršaje. Nogometaši Podrumeća idu na teško gostovanje kod ekipe Vlašića. Nogometašice Sane 2014 dočekuju kvalitetnu ekipu Mladosti iz Mijević polja, dok će Rudar iz Kamengrada u komšijskom derbiju ugostiti ekipu Bajra 99 iz Velagića kod Ključa. Nove izazove imaju nogometaši Sane koji se pred svojom publikom sastaju sa ekipom Kaknja. Danas i sutra igraju se utakmice 20. kola druge nogometne lige Federacije Bosne i Hercegovine Grupa Zapad. Nogometaši Podrumeća sutra gostuju kod momčadi Vlašića iz Turbeta kod Travnika. Sanski drugoligaš je trenutno na 6. mjestu na tabeli sa 26 osvojenih bodova, dok se njegov protivnik nalazi na 4. mjestu sa 4 boda više.
Za sanske nogometaše je ovo još jedan težak prvenstveni meč, jer Turbečani rijetko gube bodove na svom terenu, a u svakoj utakmici imaju i veliku podršku svojih navijača. Sanjani su svjesni da nemaju šta izgubiti i pokušat će da se sa ovog neugodnog gostovanja kući vrate neporaženi. Utakmica se igra sutra sa početkom u 17 sati. U ovom kolu prvoplasirani Travnik gostuje kod momčadi Brastva u Bosanskoj Krupi, srednjobosanski derbi će odigrati Vitez i Kiseljak, a u ostalim susretima se sastaju Sloga Brekovica 78, Krajišnik Busovača i Krajina Iskra. Slobodan je Rudar. U okviru 14. kola kantonalne lige Unsko-Sanskog kantona za seniore, Rudar iz Kamengrada sutra dočekuje momčad Bajra 99 iz Velegića kod Ključa. Radi se o dvoboju ekipa iz donjeg dijela tabele. Rudar je na 8. mjestu na tabeli sa 13 bodova, dok njegov sutrašnji protivnik ima samo 2 boda više i nalazi se na 7. mjestu. Ono što raduje je da sanski zeleno-crni igraju odlično u proljetnom dijelu prvenstva u kojem su ostvarili 2 domaće pobjede u komšijskim derbijima protiv Ključa i Omladinca i Sanice, a u prošlom kolu su na teškom gostovanju kod petoplasirane Mladosti iz Polja kod Sazina osvojili bod odigravši neriješeno 1:1. Igrači Rudara i za sutra najavljuju borbenu i otvorenu igru i nadaju se da će uz podršku svoje vjerne publike doći do nove pobjede. Utakmica na stadionu Kamengradu počinje u 17 sati. Nogometaši Sane 2014 novi prvenstveni okršaj imaju sutra kada će ugostiti neugodnu ekipu Mladost iz Mević Polja. Sanjanke su na visokom 2. mjestu na tabeli sa 24 osvojena boda, dok se njihove protivnice sa 3 boda manje nalaze na 3. mjestu. Sanske dame u kopačkama su pokazale da posjeduju kvalitet, a odličnu igru iz prvog dijela sezone nastavile su i u proljetnom dijelu prvenstva. Na startu 2. dijela šampionata su prvo pred svojom publikom porazile Slobodu iz Tuzle sa 5:0, zatim su domaću pobjedu sa visokih 8:1 zabilježile i protiv Fortune i Živinica, a u posljednjem kolu su na gostovanju sa 6:0 deklasirale ekipu Rosa Brandis iz Turbeta kod Travnika. Kod igračica Sane i pred sutrašnju utakmicu vlada dobra atmosfera i one se nadaju novoj domaćoj pobjedi. Pomenimo, u utakmici u prvom dijelu sezone slavile su gošće sa minimalnih 1:0. Dakle, ovo je prilika da se sanske nogometašice revanširaju, a one ponovo očekuju i veliku podršku svojih sugrađana. Utakmica na gradskom stadionu sutra počinje u 16:30. Rukometaši Sane 7 novu utakmicu nastavku sezone igraju sutra pred svojom publikom. U okviru 23. kola prve rukometne lige Federacije BiH Grupa Sjever u Sanskom mostu gostuje ekipa rukometnog kluba Kakanj. Za sanske rukometaši će to biti još jedan težak prvenstveni meč jer će igrati protiv kvalitetne i iskusnije ekipe koja se nalazi na 7. mjestu sa 28 osvojenih bodova. S druge strane, Sanjani su na 12. pretposljednjem mjestu sa samo 8 bodova. Ipak, ovo je šansa da sanski rukometaši, koji igraju jednu od najlošćih sezona, poprve utisak i eventualno iznenade gostujuću momčad. Stoga se očekuje uzbudljiva rukometna predstava, a prednost Sanjanima je domaći teren. Rukometaši Sane 7 i ovaj put očekuju veliku podršku sa tribina od svoje vjerne publike. Utakmica sutra u gradskoj dvorani počinje u 17 sati. Na kraju emisije ukratko o vremenu. Sutra se očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Jutarnje temperature od 3 do 9, na jugu od 8 do 13, a dnevne od 15 do 22 stepena Celzijusa. Poštovani gledalci, informacijom o vremenu završavamo današnje izdanje emisije Hronika Sana. Hvala na pažnji i do gledanja.